Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u 100% poduzetnik. Magazin za obrte, male tvrtke i sve koji žele postati poduzetnici. U današnjoj emisiji vodimo vas na Osječki sajam poljoprivrede, prehrane i obrtništva, te u jednu zagrebačku pekaru koja kruh i dalje peče na starinski način, u parnoj peći. Kroz primjer jedne mlade obrtnice otkrivamo kako pokrenuti posao pomoću poticaja za samozapošljavanje, te prenosimo najzanimljivije članke i postove s naših online kanala. A za početak evo jedne sasvim drugačije poduzetničke priče. Iako još studira, mlada Zagrebčanka Dora već je započela vlastiti biznis, i to s najmom torbica i nakita. Odakle ideja i sredstva, te kako po cijeni jedne torbice imati njih čak 50, doznajte upravo sad. Ideja za otvorenje Silver kluba došla je iz moje potrebe. Mislim da je to i potreba svake žene da mijenja torbe, da uživa u torbama. I tu je zapravo ta ideja poigravanja sa modom započela. Ja sam još uvijek na fakultetu, na Tekstilno-tehnološkom fakultetu na modnom dizajnu. Završavam faks i cijeli život sam voljela i pratila modu, tako da ovo je bio jedan logički nastavak sada tog puta. Vani to postoji iznajmljivanje kao najam dizajnerskih torbi, što je zapravo nije pristupačno, nije ona ideja koju sam ja htjela. Moja ideja je da sve cure, bez obzira na godine, žene, studentice, učenice, mogu mijenjati torbe svaki dan. Znači ne samo za neku posebnu priliku da se uzme dizajnerska torba, nego da se svaki dan može uživati u različitoj torbi. Investicija je bila velika što se tiče nabave svih tih stvari, jer ja sam vlasnik svih ovih torbi i njih 500 je jedan iznos koji je trebalo dati da bi one tu bile, da bi se mogle uzimati. Da nisu iz Hrvatske, nego su iz Europe, iz Amerike, iz Azije, sa različitih područja se nabavljene kako bi pokrile što veći ukus i kako bi imali šarolik asortiman. Prilikom otvaranja firme nije bilo većih problema. Što se tiče birokracije, postoji jedan plan kako se stvari trebaju odraditi. Ja sam se tog plana pridržavala i tu nije bilo većih poteškoća. S obzirom da ovo je novo područje i nije kao takvo pokriveno, to sam onda se morala malo snaći, razgovarati više sa ljudima u službama kako bi ja to registrirala, na koji način da pokrivam svoju djelatnost. Kada tek otvaraš firmu, tu je financijski teško s obzirom da država i banke baš i ne nude nekakve poticaje, s obzirom da mi kao mladi nismo vlasnici nikakve imovine koja bi njima bila kao pozadina, kao nekakvo osiguranje, ali sad kad se firma već otvori, kad djeluje, onda se nude puno više mogućnosti poticaja od države i financiranja koja onda mogu pomoći da se dalje nastavi raditi. Iznos članarine je 200 kuna i nadoplaćuje se još osiguranje koje ovisi o različitom paketu koji si cure izaberu. Torbe se onda posuđuju na period od najduže 2 tjedna. Može se produžiti ako se nekome sviđa torba i na još 2 tjedna. I prilikom svakog takvog redovitog najma nadoplaćuje se 10 do 20 kuna ovisno o torbi. Tako da zapravo stvar funkcionira kao knjižnica. Učlanite se na godinu dana i posuđujete. Za sad smo jako dobro popraćeni u medijima i na društvenim mrežama. Facebook nam odlično funkcionira, imamo jako puno pratitelja, jako puno ljudi koji šalju upite. Planovi za dalje su definitivno proširivati ponudu. Mi sad imamo torbe za svaki dan, ruksake, večernje torbice i ogrlice, a htjeli bi dalje proširiti asortiman i na ostali nakit i onda polako uvesti druge modne dodatke. Evo, ja pozivam sve cure da dođu u Silver klub, da se učlane i da za cijenu koju bi inače dale za jednu torbu, da sad godišnje uživaju u 50 torbi. Jeste li znali da se u Hrvatskoj godišnje proizvede oko 350.000 tona pekarskih proizvoda, a da čak 85% toga otpada na kruh? Moderne pekarnice danas nude nevjerojatno širok asortiman.
no mi vas vodimo u jednu starinsku koja posluje čak 90 godina, te doznajemo kako opstaju na tržištu usprkos jakoj konkurenciji. Pekarski obrt postoji od 1925. godine i evo do dan danas još uvijek radimo. Iznad radione je stan i onda je automatski to kako ste rasli, tako ste se i više vezali za to radionu i tako se nastavilo se. Kad je umro tata, onda moja mama nastavila, poslije mame sam ja 82. preuzeo obrt i do dan danas radim, a poslije će kćer preuzeti. Trend pekarstva se počeo razvijati tam neđe od 87. 88. tu neđe pa nadalje. Sve više praktički i tehnologija i strojevi su se puno počeli proizvoditi i kvalitetnije raditi nego što je bilo do 80. godina. Došli su novi strojevi, nova mehanizacija, novo, sve novo. I aditivi koje kakvi, drugačiji proizvodi i to je onda krenulo jedan boom s tom prehrambenom industrijom. Hladna peć puno kvalitetnije daje kruh nego ove druge. Ne da kažem da ne daju i drugi kvalitete, ali ta peć ja mislim da ipak ima svoju jednu vrlinu koja je puno značajnija za kruh nego što je ove druge peći. Te ova kakvu ja imam sad peć bio je ložač, poslovođa i mješač tijesta recimo, da ljudi bolje shvate. Sad danas nemate više ložača jer su sve peći praktički na plin ili na struju. Sad imate poslovođu, mješača i tehnologa. Tehnolog služi u prehrambenoj industriji da mora dodavati koje kakve dodatke, jer sad sve više imamo raznih vrsti kruha i tu mora se dodavati neke sirovine koje mora tehnolog točno odrediti koliko šta ide na koji zamjes. Aditivi se koriste za poboljšanje kruha, da je što veći volumen, da traje dulje, ali ja to ne koristim, a meni to nije potrebno zato što ima svoju posebnu tehnologiju tog izrade tog kruha i kod mene svi kažu da traje 3-4 dana bez tih aditiva. Sve vam zavisi od dana do dana. Nekad vi prodate sav kruh po prilici količinski, znate koliko možete prodati, ali imate jednu te istu klijentelu ljudi koji dolaze. Nekad vam zna ostati, nekad vam zna i faliti, tako da vam je to praktički sve skupa teško reći. Na dan proizvedemo oko 30-40 štruca, jedno 400-500 peciva, jedno 50 pereca i tako, jedno pomalo sve skupa u manjim količinama. Cijeli proces on kad krene u 5 ujutro, do 10 ujutro smo mi gotovi. Druge pekarne imaju puno moderniju opremu gdje im je to puno jednostavnije i puno brže imaju proces cijele proizvodnje tijesta. Kad sam preuzeo obrt od svoje mame, 1982. sam bio jedini privatni pekar u općini Centar. Onda je krenuo rasti, onda je počelo se tamo neđe 89. 90. otvarati masovno druge prodavaonice. Po statistici Obrtničke komore ima neđe oko 300 radiona u gradu Zagrebu. Pa evo ja sam u biti odrasla uz ovaj kruh, uz tatu, uz posao njegov. Mi smo ko mali se tu igrali s tijestom, uvijek mjesili nešto. I tako, eto, uglavnom od malena sam tu, znam sve raditi, završila sam eto i tu pekarsku školu. Kad preuzmem obrt, mislim da ću nastaviti ovako, jer jedino je to ta kvaliteta koja može potrajati, kako tata kaže, do 100 godina. Jedino se možda planiramo proširiti iz razloga što dolaze ljudi stvarno iz cijelog grada i malo smo im van ruke pa da im približimo naše proizvode. Nakon prezentacija pred komisijom te glasovanja javnosti na web stranici www.mojzaba.start.hr 10. ožujka proglašeni su dobitnici natječaja Moj Zaba Start. U natječaju Moja prilika stručna je komisija najboljima ocijenila projekte Nogar za bicikl s pumpom V-Pump, samoljepljivu tkaninu Gear Skin te web aplikaciju Rentlio, koju je javnost prepoznala kao najzanimljiviji projekt u ovoj kategoriji. Komisija natječaja Moja zelena zona najviše je bodova dala projektima Organska olovka Fabula, sustav za obradu, pročišćavanje i dezinfekciju balastnih voda i drugih tekućina te ekološki katamaran iCat, koji je osvojio i najveći broj glasova u zelenoj kategoriji. U mojoj kreativnoj crti pobjedu kod stručne komisije odnijeli su projekti Boja pastele za crtanje, multiartistički projekt Frida te Pametnica, materijali za rano poticanje intelektualnog razvoja, dok je najviše simpatija javnosti osvojio portal Viz Kultura.
Navedeni projekti zajedno će osvojiti 1 milijun kuna poticaja za svoju realizaciju i plasman na tržište, te im u tome želimo puno uspjeha. Online kanali programa 100% poduzetnik svakog dana privlače sve više posjetitelja i na našem webu, ali i na društvenim mrežama. Poticaji i potpore i dalje su tema broj 1. Stoga nije čudo da ste često pitali i dijelili članak o ovogodišnjem natječaju Poduzetnički impuls. U rubrici Pokreni posao, rekordan broj pogleda, njih preko 3000, ostvarila je priča poduzetnice Nataše Poljak, koja je otvorila trgovinu zdravom hranom i sokovima Juicebox. Da malo inspiracije uvijek dobro dođe, jasno govori i podatak da ste u samo 2 dana čak 2000 puta pregledali što o temi marketinga imaju za reći naši obrtnici i poduzetnici. Priča o fenomenu crowdfundinga, o kojem je pričao stručnjak s portala crowdfunding.hr Hrvoje Hafner, također je bila među najčitanijima proteklih tjedana. Kroz galeriju na našem Instagramu čitavom svijetu predstavljamo najbolje od hrvatskog obrtništva i poduzetništva. A na našem YouTube kanalu možete pregledati emisije koje ste propustili te podijeliti najzanimljivije priloge putem društvenih mreža. A sada pogledajmo nekoliko inspirativnih citata naših obrtnika i poduzetnika. Ja kad sam počeo učiti sa 14,5 godina, nisam ni znao što znači autolimar. Tad mi je rekao, moj gazda, gdje sam ja učio zanat, mi je rekao da je to kruh koji treba cijeli život mjesiti da bi ispao dobar. Jako malo se upisuje djece za autolakiranje. Ne znam iz kojeg razloga. Ja savjetujem da se žene upiše za autolakiranje. Preciznije su, znači temeljitije su, ali niko to tome računa ne vodi. Ja bi prvi zaposlio, ja bi prvi uzeo učenicu koja bi učila za autolakiranje i stvorio bi prostor. Mi smo se upustili u ovaj posao unatoč tome što smo imali znači stalne poslove iz razloga što volimo izazove, iz razloga što volimo pokušati nešto novo. Pa kad nam je sasvim spontano ideja pala na pamet, odlučili smo prihvatiti izazov, odlučili smo pokušati. Jer ako ne pokušate, neće se ništa ni dogoditi. Samo osluškuješ što tržište traži, razgovaraš puno sa kupcima, ti kao vlasnik moraš raditi u dućanu i biti s kupcima jer kupci vole da si ti onaj koji njih služi, koji se bavi s njima, a i moraš imati znanje koje kupcima trebaš prenijeti da bi ti oni vjerovali. Naši klijenti su često srednji i mali poduzetnici, OPG, gdje smo radili brendiranje prirodnih sapuna, radili smo ambalažu za čips od jabuke, prirodan. U biti naši klijenti su iz različitih tipova i vrsta poslovanja i gospodarstva. Zanimljivo je u našem poslu što stalno iznova učimo o novim poslovanjima. Mislim da je to jedna lijepa nota i mislim da zato kreativci vrlo rado rade svoj posao jer imaju uvijek nove izazove. Meni nije teško svako jutro se u 4 sata digniti, odraditi sa svojim radnicima radno vrijeme. Odraditi. Nikakvi šef nisam, nemam kravate, nemam bijele rukavice, ali ja sam ponosan i Bogu zahvalan što ja to mogu napraviti. Dok ja to mogu napraviti, ja se dobro osjećam. Proteklog vikenda naša je ekipa posjetila Osijek, gdje se održao 22. proljetni sajam poljoprivrede i prehrane te 16. obrtnički sajam. Evo što se ondje događalo. S tradicijom koja seže u davnu 1100. godinu, grad Osijek jedno je od najstarijih i najživljih sajamskih središta Hrvatske, što je dokazao i ovogodišnji proljetni Osječki sajam. Ovogodišnja sajamska priredba okuplja oko 220 izlagača. Tematski sajam je baziran upravo na specifičnostima ovog podneblja, a to je poljoprivreda. Naglasak je na sjemenskoj robi, mineralnim gnojivima, mehanizaciji i prehrambenim proizvodima i sve ono što je vezano za poljoprivredu. Ima 30-ak obrtnika iz raznih branši, znači to ima od poljoprivrede pa do metalske industrije. Kao i svake godine nastojimo pomoći obrtnicima, tako ove godine subvencioniramo prvenstveno obrtnike koji su otvorili novo otvorene obrte sa 100%, a 50% obrte koji su već duži niz godina u obrtnici.
Novopečeni obrtnici mogućnost besplatnog izlaganja prepoznali su kao sjajnu priliku za promociju. Kao novi obrt, komora nas 100% sufinancira sa ovim izlagačkim prostorom i mi smo jako zahvalni na tome, jer to sami ne bi mogli si priuštiti. Prije 6 mjeseci odlučila sam otvoriti svoj vlastiti obrt i zato sam imala potrebu da položim majstorski ispit, što sam napravila prije 3 mjeseca. Recimo, zadnji moj gazda za kojeg sam ja radila je odlučio zatvoriti svoje radnje, ono sve. I ja sam onda se našla na birovu i onda je bilo onako, došlo mi je stvarno samo po sebi, sad, ajde idem sad sama. Znam da je to u ovo vrijeme vrlo rizično i da nije jednostavno, ali trudim se, borim, idem dalje. Osječki sajam ima i niz dugogodišnjih izlagača koji dobro poznaju potrebe posjetitelja. Na ovom sajmu već godinama izlažemo, dobri su rezultati, dobra je posjećenost, nešto se uvijek napravi kontakata i ljudi vide o čemu se radi i kakva smo firma. S obzirom da smo osječka firma, mi smo procijenili da je najbolju promociju novog stroja napraviti baš na Osječkom sajmu. Kao što vidite, to je ovaj novi stroj. Nakon dugog vremena mi smo uspjeli napraviti preklopnu osmorednu sijačicu koja će biti namijenjena velikim kupcima. Ovaj sajam je izuzetno bitan ne samo za područje Slavonije, ne samo za područje grada Osijeka, nego i za cijeli ovaj dio Hrvatske. Ja bih rekao da je ovo sajam regionalnog značaja, dakle i po broju izlagača, ali i po svemu onome što se ovdje može vidjeti. Nije to samo mjesto gdje će se izložiti njihovi proizvodi, nego to je mjesto gdje će se ostvariti suradnja, razgovor, gdje će se moći vidjeti koji su novi trendovi u tim sektorima i na kraju siguran sam sklopiti i određeni poslovi. A upravo je sklapanje novih poslova te stvaranje novih kontakata najveća vrijednost Osječkog sajma, koji je i ove godine pokazao najbolje od slavonskog gospodarstva. Stoga vidimo se i dogodine. Kako dvostruko veća brzina mobilnog interneta stvarno pomaže u poslovanju? Iz osobnog iskustva mogu reći da sam non stop vezan u svoj mobitel, preko kojeg obavljam veliki dio svog posla. Sada, uz duplo brži mobilni internet, kada čitam vijesti na internet stranicama, one se odmah otvaraju. Ili recimo kada šaljem mailove, siguran sam da su poslani čim stisnem pošalji. Odnosno, ako primam neki veliki mail sa teškim prilogom, otvaram ga brzo, bez ikakvog čekanja, odnosno zastoja. Dakle, bez obzira gdje se nalazio, da li sam u uredu ili vani, uz 4G mobilni internet svoj posao obavljam sad još brže, sigurnije i jednostavnije. Osjetite nevjerojatnu 4G brzinu do 150 megabita u sekundi i koristite najbrži mobilni internet bez naknade do 30. lipnja. Ubrzajte svoj posao zahvaljujući najbržoj mobilnoj mreži u Hrvatskoj uz super uređaje Samsung Galaxy A3 i Samsung Galaxy A5. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. A za kraj malo opuštanja i inspiracije. Obrtnica iz naše sljedeće priče putem poticaja za samozapošljavanje ostvarila je svoj san i u Osijeku otvorila vlastiti centar za zdravlje kralježnice, čije su cijene prilagođene baš svakom džepu. Ja imam malo dijete i taj posao koji sam ja radila zahtjeva da budem 24 sata dostupna. Želja mi je bila da se osamostalim. To što sam naučila ovako presuri kralježnice da to prenesem širem krugu ljudi. Jer ovo je tehnika koja je prvenstveno bila kreirana za menadžere, poslovne ljude i cjenovno nije bila prilagođena za širu javnost. Kada sam prestala raditi, otišla sam na dodatnu specijalizaciju kralježnice u Zagrebu i nakon toga sam otišla na biro da otvorim jednostavni DO i iskoristim državni poticaj od 25.000 kuna. Dobila sam poslovni plan koji sam morala ispuniti u roku od 10-15 dana. Otvorila sam firmu i dobila sam poticaj. Poticaj sam iskoristila uz uređenje prostora. Moj posao ne iziskuje puno potrošnog materijala, tako da sam si dala oduška u tome. I za doprinose par mjeseci, znači imate pravo. 98% ljudi koji dolaze sa raznim problemima kralježnice. Od lordoze vratne kralježnice, kifoze, znači torakalnog dijela, skolioze kralježnice, problema sa lumbalnim dijelom kralježnice, manjak osjeta u nogama, rukama, glavobolje, zapravo sve vrste tegoba.
Odlučila sam otvoriti ovaj centar prvenstveno zbog toga što sam ja osobno dobila velike rezultate zdravstvene ovim tretmanima. A ima i onih mladih ljudi koji nemaju te tegobe i žele jednostavno samo održavati svoju vitalnost. I prvenstveno zbog toga sam htjela otvoriti da bude dostupno i široj javnosti i cjenovno prihvatljivo za sve ljude, jer ovo zaista poboljšava kvalitetu života u svim segmentima, u fizičkom, emocionalnom, mentalnom i duhovnom. Ovaj brzi način života trošimo puno energije i ono malo što je ostalo, pa često osjetimo konstantan umor bez obzira koliko spavali. Ovo je metoda koja ne ide agresivno na kralježnicu. Najviše se tretira meridijan mokračnog mjehura koji je većinom dvijema linijama uzduž kralježnice. Taj meridijan mokračnog mjehura utječe na sve ostale meridijane. Kada se napravi prokrvljenost kralježnice tijela iznutra, direktno sva cirkulacija ide kroz cijelo tijelo. Poboljšava prokrvljenost, rješava blokade, balansira jednostavno organizam. Nažalost, najviše problema imaju mala djeca koja nemaju toliko aktivnosti kao što smo mi prije imali. Jako je bitno održavati zdravlje kralježnice, jer ukoliko ona nije zdravlja, zaista narušava kvalitetu života. Slijede najnovije vijesti i najave iz svijeta obrtništva. Za Hrvatsku obrtničku komoru 2014. je bila teška godina. Obilježili su je novi zakon o obrtu i značajno smanjen proračun, no unatoč tome nastavilo se s provođenjem dosadašnjih aktivnosti u istom obimu i s pozitivnim financijskim rezultatom. Istaknuto je na sjednici Skupštine HOK-a održanoj prošlog tjedna. Osvrnuvši se na mandatno razdoblje od 2011. do 2015. godine, predsjednik komore Dragutin Ranogajec je kazao kako je i sam iznenađen koliko su uspjeli ostvariti u protekle 4 godine. Od zakonskih akata, od dijela koji se odnosi na naše prijedloge koje je prihvatila vlada Zorana Milanovića, od dijela gdje smo sada uspjeli promijeniti zakon o PDV-u, zakon o obrtu gdje smo uspjeli zaštititi obrtničku imovinu, nužni smještaj i obrtničku radionicu, gdje smo uspjeli da se riješi prijenos obrta za života obrtnika, što do sada nije bilo. Zajedno sa Ministarstvom rada i mirovinskog sustava uspjeli smo razriješiti da obrtnik kada zatvori zbog toga jer mu je teško, jer ima minus poslovanje, može ostvariti naknadu na Zavodu za zapošljavanje i mogao bi u nedogled nabrajati što smo učinili, na koji način smo reagirali u zaštiti upravo obrtničkih prava. Dragutin Ranogajec ujedno je rekao i kako je u zadnje 4 godine konsolidiran proračun HOK-a, te on od 2012. posluje pozitivno. Ova sjednica Skupštine izgledno je zadnja u ovom mandatu, budući da će se do kraja travnja provesti izbori za tijela HOK-a te održati konstituirajuća skupština. Četvrti susret graditelja završio je zaključcima koji potvrđuju duboku poslovnu krizu u kojoj se ovaj sektor nalazi te prijedlozima rješenja za poboljšanje prilika. Graditelji predlažu provjeru usklađenosti svih sudionika u graditeljstvu sa zakonskim propisima, kako bi pravila igre bila jednaka za velike i male sudionike na tržištu građevinskih radova. Onima koji su u stanju održavati visoku razinu kvalitete potrebno je omogućiti lakše bavljanje graditeljstvom dodatnim smanjivanjem administrativnih i drugih barijera. Nužno je smanjiti rad neregistriranih poslovnih subjekata koji spuštaju ionako niske cijene građevinskih usluga izbjegavanjem plaćanja PDV-a i ostalih davanja državi, kao što su doprinosi za zaposlenike. Na Međunarodnom sajmu obrtništva koji se održava od 11. do 17. ožujka u Minhenu i ove godine nastupaju obrtnici u organizaciji Hrvatske obrtničke komore. Na izlagačkoj površini od 24 kvadratna metra uz financijsku potporu HOK-a nastupa 27 izlagača, od čega njih 7 nastupa prvi put. Reportažu sa sajma pogledajte u sljedećoj emisiji. Dragi gledatelji, hvala što ste i danas bili u 100% poduzetnik. Do idućeg susreta pratite nas na društvenim mrežama, dijelite, lajkajte, komentirajte i šaljite svoje priče. Naravno, tu je i naša web stranica www.100postopoduzetnik.hr na kojoj možete pronaći savjete, vodiče, analize i studije korisne pri pokretanju ili unapređenju vašeg posla. Do sljedećeg susreta, lijep pozdrav!